dobro smo se organizovali. Povezali smo nekako islamsku zajednicu i politiku. Često nas kritikuju, nekad manje, nekad više. Ali se ispostavilo da ono što smo mi radili, čini nam se, i dobili, Boga mi, jaka uvjerenja od svih vas, uvijek se može bolje, uvijek se može i više, svjesni smo toga, ali znate, važna je podrška pojedincima, institucijama, da bi normalno i one bile jače, jače i snažnije. Ja ću vam reći primjer vezano za Rožajeva. Vi znate kako su oni lijepo rasprostranjeni širom svijeta. Mi smo spremni tu da pomognemo kako god vi odlučite i kako mislite da treba. Ja mislim da ste vi otvorili ne u dovoljnoj mjeri faktor nemira. U ime svega toga vam se ja zahvaljujem